proučava građu, svojstva i promjene različitih tvari. Znači sve što nas okružuje građeno je od čestica. Te čestice su znači različitoga sastava, različita imaju znači svojstva. Ovdje vidite jedan datum, 10.11. Taj dan se obilježava kao svjetski dan znanosti. Ovdje vidite 3 slike koje pokazuju ono s čime se mi danas susrećemo. Da bi došli do cjepiva, da bi došli znači do različitih onih pomoći čovjeku i kako pomoći čovjeku u bolesti, time se bavi znanost. Kako se riješiti bolesti, kako uzimati pojedine znači tvari u svakodnevnom našem životu koji su važni za zdravlje našeg organizma. Eto, zbog toga je vrlo važno samim time vidite koliko je zapravo znanost važna da bi pomogla čovjeku u sprečavanju bolesti, ali ne samo u sprečavanju bolesti, jer nas znanost zapravo dovodi do različitih zaključaka koje koristimo. Imamo popularizaciju prirodnih znanosti, što je vrlo važno da mi kroz te prirodne znanosti pomažemo sebi, pomažemo dakle okolišu. Zatim poticanje znatiželje i kreativnosti kod učenika, morate biti dovoljno znatiželjni da bi istraživali. Isto tako je važno da vi u ulozi znanosti, znači promovirate važnost učenja. Ovdje imate jedan suvremeni laboratorij, to sam sliku uzela od otpadnih voda koji se nalazi kod nas na Žitnjaku, oni se bave pročišćavanjem voda u gradu Zagrebu. Zatim smo vrlo važno kroz to proučavanje, kroz znanost postižemo jedan održivi razvoj. Svi ste čuli za globalno zatopljenje i koliko je to globalno zatopljenje zapravo štetno za naš okoliš, štetno za živa bića, uvjetuje podizanje razine mora, tope se ledenjaci, pa na taj način mnoge životinje ostaju bez svoje hrane. Izumi bez kojih ne možemo zamisliti svakodnevni život su zapravo izumi koji su vezani uz neke osobe. Pa možda ste čuli za Ivana Lupisa koji je izumitelj torpeda, Fausta Vrančića koji je prvi hrvatski riječnik. Ja sam to najkraće napisala samo za vas da vam bude lakše. Svaki dan pišemo sa penkalom, a gospodin koji je otkrio penkalu zove se Slavoljub Penkala, dakle opet hrvatski izumitelj. Tomislav Uzelac, hrvatski programer, MP3 player je izumio, Franjo Kajfeš, lijek Apaurin, Herman Potočnik, putovanje znači na raketni pogon. Zatim ste čuli za forenziku, čuli ste za istraživanja DNA. Ivan Vučetić je izumitelj daktiloskopije. Daktiloskopija to su one linije koje se nalaze znači na prstu i kad idete vaditi osobnu iskaznicu morate pritisnuti u jednu tintu da bi se ocrtale papilarne linije na prstima. Dakle, opet je zaslužan izumitelj iz Hrvatske. Ruđer Bošković i bio je astronom, i matematičar, i diplomat, filozof, pjesnik, geodet, inženjer, pa zbog tih brojnih svojih znanstvenih postignuća njemu u čast u našem gradu Zagrebu postoji institut Ruđer Bošković. I na kraju, da ne pričamo, svi znate za Nikolu Teslu. Čuli ste? Dakle, to je suvremeni sustav distribucije električne energije koji nam je svima podario, pa zato sad imamo svjetlost oko sebe, inače bi živjeli zapravo u mraku. Brojni drugi izumitelji koje ovdje nisu spomenuti, a koji su još vrlo značajni, pa su zbog svojih velikih otkrića i zasluga dobili Nobelovu nagradu. To su Lavoslav Ružička i Vladimir Prelog. Pošto su oni dobitnici Nobelove nagrade iz kemije, ja sam njihove slike stavila ovdje u našu učionicu. Napredak ljudi smatra se da je vezan za znanost. Napredak čovječanstva je vezan za znanost. Samo ova jedna rečenica kad pročitate od antibiotika do kompjutera. Antibiotik vam je poznat, svi imate to iskustvo, kad ste bili bolesni, visoka temperatura, upala grla, morate ići kod liječnice i liječnica vam najčešće, ako je bakterijska infekcija, prepiše antibiotik. Tako su i naši Nobelovci, znači Leopold Ružička i Vladimir Prelog, se bavili jednom skupinom tih organskih spojeva.
njegov muzej ćete detaljnije upoznati ako idete u Vukovar, inače su do sada 8. razred išli u Vukovar kad smo obilježavali 18. i 11. Dakle, pa u čast Leopoldu Ružičku tamo se nalazi i njegov muzej gdje možete vidjeti ono što je radio i čime se bavi. Ovo sam kratko samo napisala primjer znanosti s čime sve povezano. Svemirska putovanja, računala, zatim genetičke karte, tajne ljudsko. Ovdje imate jedan suvremeni laboratorij, to sam sliku uzela od otpadnih voda koji se nalazi kod nas na Žitnjaku, oni se bave pročišćavanjem voda u gradu Zagrebu. Zatim smo vrlo važno kroz to proučavanje, kroz znanost postižemo jedan održivi razvoj. Svi ste čuli za globalno zatopljenje i koliko je to globalno zatopljenje zapravo štetno za naš okoliš, štetno za živa bića, uvjetuje podizanje razine mora, tope se ledenjaci, pa na taj način mnoge životinje ostaju bez svoje hrane. Postanka ili tajne ljudske evolucije, kako se čovjek razvijao kroz povijest. Onda recimo zagađenje našeg ekosustava, zagađenje našeg okoliša, nuklearni rat ili nuklearne bombe koje su zapravo uništile brojne ljudske živote. Znači sve je to povezano sa znanosti. Znanost nam odgovara na neka pitanja iz našeg svakodnevnog života. Recimo, zašto je puding mekan? Zašto je kruh mekan iz pužnosti? Zašto su banane zakrivljene? Zašto se zaljubljujemo? Zašto pušači izgledaju stari? Kako radi filter za vodu? Znači, zašto je važno to pročišćavanje vode? Zašto su voda i sapun dobri za pranje? Zašto hladnjak hladi? Zašto čovjek hoda uspravno? Zašto je priroda zelena? Na sva ta pitanja opet nam odgovor daje znanost i istraživanje. Ja sam ovdje navela i etape nekog istraživačkog rada. Vi često u prirodi istražujete, promatrate, zapažate, naiđete na neki problem. Naprimjer, evo problem, zašto se zimi ceste posipaju sa solom? Zašto je to važno? Pretpostavljate da će ta sol otopiti led, pa ceste neće biti klizave i bit će manji broj prometnih nesreća ili će manji broj ljudi stradati, poskliznuti se, slomiti nogu, ruku i sl. Dakle, to je pretpostavka da ta sol otapa led. Da bi to znali, moramo napraviti eksperiment. Moramo napraviti pokus. Kad napravimo i radimo eksperiment, pripremimo, moramo taj eksperiment pratiti. Moramo imati rezultate, moramo gledati, zapažati, promatrati, zapisivati. Nakon toga donosimo jedan zaključak ili jednu zakonitost koja može biti točna i netočna. Može biti, dakle, zakonitost da zaista sol otapa led ili zaista sol ne otapa led. Vi možete to isto tako pokazati sami sebi kod kuće, da u jednu čašu stavite običnu vodovodnu vodu, a u drugu stavite vodovodnu vodu sa solom, stavite u hladnjak i promatrate nakon 15 minuta, nakon 30, nakon 60 minuta u kojoj čaši će se brže zamrznuti voda. Dakle, vi na taj način dokazujete da se voda brže zamrzne u čaši sa običnom vodom ili u čaši bez sola. Idemo dalje. Ovdje imamo prvi pokus koji ću vam napraviti, a taj pokus se odnosi na jedan plin koji je zapravo vrlo štetan u našem organizmu i to je onaj plin kojega mi izdišemo, pa ću vam kasnije reći kako se zove taj plin. Ono što vi morate promatrati, što mi je sve potrebno da bi izvela, znači, ovakav pokus i što sam sve pripremila. Ovdje vidite jedan suvremeni laboratorij znanstvenika koji radi u laboratoriju. Dakle, vidite da je vrlo suvremeno opremljen, da koristi svoja računala. Primjer takvih laboratorija nalaze se po brojnim bolnicama. Ovo je mikroskop kao optički instrument koji nam koristi, znači, za istraživanje, dakle, i u području biologije, u području kemije, u području fizike, dakle, gdje možemo promatrati brojne tvari, dijelove biljke, izgled samih struktura
struktura koje se nalaze u biljci, u životinjskom, znači tkivu, u ljudskom organizmu, brojne različite, znači one stanice koje izgrađuju naše tijelo. Ovo su kloroplasti, to su tjelešca koja biljkama daju zelenu boju. Ovo je recimo izgled kako izgleda razlaz krvi. Dakle, tu vidite ove crvene stanice, to su eritrociti, one daju boju krvi i prenose kisik po svim našim dijelovima tijela. A ove veće stanice koje imaju ovu u sredini kao jestru, to su leukociti. Oni su vam jako poznati jer njihov broj jako se poveća ako imate neku upalu pa morate biti antibiotik ili slično. U kemiji se dosta koriste različiti ovi modeli atoma i molekula, dakle gdje se onda gleda od čega su građene neke tvari. Evo recimo primjer modela gdje ovi crveni atomi predstavljaju kisik, ovaj crni atom predstavlja ugljik, pa se ta molekula zove ugljikov dioksid ili ugljikov 4 oksid. Dakle, to je plin kojega izdišemo i koji ćemo danas upoznati, a ovdje vam za ovu molekulu piše da je to voda, građena je znači od kisika i vodika. Znači, čista, kemijski čista voda je građena od vodika i od kisika. Eto, ja se zahvaljujem što ste me tako pažljivo gledali. Vratit ćemo se znači na početak gdje sam vam sve ovo pokazala, gdje govorimo o Svjetskom danu znanosti. Evo, idemo krenuti od prvog pokusa. Za prvi pokus treba nam obična bočica koju sam znači pripremila bez etikete. Ona je prazna. U tu bočicu možemo staviti tablete sode bikarbone. Osim tableta sode bikarbone može se staviti i soda bikarbona ovako u prahu. Vama je vjerovatno poznato da se soda bikarbona nalazi u našim trgovinama i ove kutije ste vjerovatno vidjeli. Tamo gdje se prodaju začini, tamo gdje se prodaju prašak za pecivo, gustini i tako dalje, tamo se nalazi soda bikarbona. Soda bikarbona se dosta koristi u domaćinstvu, koristi se za čišćenje. Međutim, soda bikarbona vidite da je jedan bijeli prah kojega ljudi uzimaju bez da se razgovaraju sa liječnikom, pa zapravo tu sodu bikarbonu koriste ako imaju takozvanu žgaravicu. Žgaravica je jedna neugodna reakcija kada se želučana kiselina vraća u usnu šupljinu, ako pijete puno gaziranih sokova i slično, ili ako se jede jako začinjena hrana. Ova soda bikarbona se ne smije zapravo uzimati, ljudi uzmu da ju otope u vodi i popiju, jer je ona alkalna pa na taj način smanje kiselinu u želucu. Ova sadrži puno natrija i može izazvati visoki tlak. Zato svaki čovjek se treba razgovarati koji ima takve probleme sa stručnjakom, odnosno liječnikom. Dakle, u bočicu smo stavili sodu bikarbonu. Sad ćemo dodati octenu kiselinu. Alkoholni ocat je vama poznat. To je dakle bezbojna tekućina koja se koristi kao začin. Kad radite znači zelenu salatu ili bilo koju drugu salatu, morate dodati malo octa, ulja, dakle i soli da bi vam bila ukusnija. Ovo je alkoholni ocat, poznat vam je vinski ocat, jabučni ocat i druge vrste. Ovo je alkoholni pa je bezbojni ocat. To ne znači da u sebi on sadrži alkohol ili da ćete se od njega otrovati sa alkoholom, ali se dobiva jednim posebnim dakle, postupkom. I sad promatrate, ako pomiješamo ove dvije tvari, znači ako pomiješamo ovu sodu bikarbonu i ocat, onda vidimo da se nešto događa unutar ove posude. Onda vidimo što se događa i sa balonom. Zašto se ovaj balon tako naglo digne? Što ste vidjeli dakle u ovoj posudi? Što se stvara? Izvoli. Stvara se ovi mjehurići. Mjehurići vas upućuju da se stvara neki zrak, odnosno plin. Stvara se znači plin i od toga znači plina ovaj balon se napuhne. Kad vam ostane od rođendana balona, možete dakle isprobati. E sad, kakav je to plin? Koja svojstva ima? Mi taj plin zapravo ne vidimo. Bezbojni je plin,
a i većinu plinova koji se nalaze u prostoriji koje mi koristimo za kuhanje kod kuće ili za grijanje zapravo ne vidimo. I zato se plinovima, ove koje koriste se kod kuće za zagrijavanje, dodaju različita sredstva da bi ljudi prepoznali curenje plina. Što ćemo dalje napraviti s ovim plinom? Ako gledamo taj plin znači napuhne balon. Sad možemo zapaliti svijeću. Ovu svijeću koju ću zapaliti stavit ću u jednu posudu. Vidjet ćete zašto. Uzela sam svijeću koja je malo šira. Svijeća je malo šira. Stavljamo ju znači u ovu posudu. Svi vidite da svijeća gori. Sada ne koristim ovaj isti fokus, ponovit ću dakle sa drugom bočicom. Opet ću staviti znači sodu bikarbonu. Kod korištenja pribora uvijek koristimo dakle žličicu, za kemikalije koristimo pribor koji je jasno označen što na priboru dakle piše. To je vrlo važno zbog toga što nikad ne smijete, pogotovo znači u kemiji, pomiješati tvari. Ja ću ponovo pomiješati ove dvije tvari, sodu bikarbonu i ocat. I sad neću preljevati tekućinu, samo ću nagnuti, ovo je malo brža reakcija pa se svijeća ugasila. Svijeća se ugasila odmah, još ćemo jedan puta ponoviti. Znači kad se ugasi svijeća, to znači da ovo je plin koji gasi svijeću. Ako ponovo zapalim svijeću, sad ste vidjeli da je malo tekućine otišlo jer je reakcija vrlo burna. Kad je reakcija vrlo burna, onda što se događa? U burnim reakcijama vidite puno toga plina da se događa. Evo, opet ga je ugasio CO2. Znači, kada svaki put se znači nagne, onda taj plin prelazi bez onih mjehurića i zapravo plin gasi svijeću. Reakcija je znači vrlo burna. U tim reakcijama još je važno reći da taj plin je teži od zraka. Recimo da taj plin pada na tlo, pa ljudi u vinskim podrumima imaju posebne takozvane vrenjače. Vrenjače su zapravo posebna pribor koji služi za mjerenje ugljikovog dioksida u vinskom podrumu, jer ako čovjek uđe u vinski podrum, onda se zapravo može ugušiti. I zato je vrlo važno da čovjek kad ulazi u plinski podrum, da ulazi sa upaljenom svijećom. Ako se svijeća u vinskom podrumu zapali, sa zapaljenom mora se ući. Ako se ta zapaljena svijeća ugasi kad se uđe u podrum gdje vrije mošt, gdje je ostavljeno grožđe u bačve pa se proizvodi mošt i stvara se CO2, onda se ta svijeća ugasi. Ako se svijeća ugasi u vinskom podrumu, znači da ima puno ugljikovog dioksida i vrlo je važno provjetravati prostorije. Znači, mi isto u školi provjetravamo prostorije da bi učenici i svi mi koji boravimo unutra imali što više znači svježeg zraka i kisika, a što manje ugljikovog dioksida. Evo, to je dakle pokus sa ugljikovim dioksidom. Gdje vi možete taj ugljikov dioksid još proizvesti kod kuće sami? Ako uzmete običnu čašu sa vodom i ako sebi stavite, na primjer, jednu šumeću tabletu, ta šumeća tableta otpušta mjehuriće plina. Jel vidimo to? Mjehurići plina su također ugljikov dioksid i taj ugljikov dioksid kad se otopi, kad se potpuno otopi šumeća tableta, možete popiti otopinu. Ova šumeća tableta je recimo šumeća tableta od kalcija. Kalcij je vrlo važan jer nam daje čvrstoću kostima i zubima, a i netko tko je možda alergičan pa prije mora, ako je osjetljiv na sunce, ako je osjetljiv na neke biljke i tako dalje, onda liječnici prepisuju pojačanu dozu kalcija. Koliko je taj kalcij važan, to nam govore i ove
minerali koji predstavljaju znači kalcij. Od tog kalcita su izgrađene stijene kao što su velebit dinara. Sastavni dio kalcija se nalazi u kalcijevom karbonatu, to je onaj vapnenac koji se nakuplja na slavinama, kojega vi možete vidjeti ako, na primjer, dugo ostavite vodu u čaši, onda nakon nekoliko dana, ako tu čašu ne perete, vidjet ćete bijeli talog, ili možete vidjeti taj vapnenac na slavinama kao bijele mrlje, ili ako se u posudi kuha voda, onda bijeli talog koji se stvori. Ovo je vama poznata mineralna voda. Kad otvorite mineralnu vodu, što čujete? Što je to što šušti? Molim? Mjehurići. Ti mjehurići su zapravo isti ovaj plin koji smo tu proizveli sodom, bikarbonom i octa. Ti brojni mjehurići se nalaze u mineralnoj vodi. Jel bi netko znao kako se riješi tih mjehurića? Ne. Jel netko zna kako najbrže zamrznuti vodu? Stavite u hladno. A kako bi najbrže ovu vodu zamrznuli? Kako najprije proizvesti tu zamrznutu vodu? Ako ovu vodu stavite znači na zamrzavanje kao mineralnu vodu koja u sebi sadrži ove brojne mjehuriće i izvadite je iz zamrzivača, iz dubokog zamrzavanja, onda se znači iz vode izlazi ugljikov dioksid i voda se naglo zamrzne. Što se događa s tim ugljikovim dioksidom? Ako stavimo malo mineralne vode u čašu, onda vidimo te mjehuriće. Kako ćemo mi dokazati, kako ćemo mi u našem ovdje, ovo nije laboratorij, ovo je učionica, ali mi također možemo proizvesti kalcijev karbonat. Kalcijev karbonat se proizvodi na sljedeći način. Uzet ćemo dakle mineralnu vodu i u toj mineralnoj vodi dodat ćemo jednu vodenu otopinu koju sam ja prije pripremila, to je jedna lužina kalcijevog hidroksida i vidjet ćete neku promjenu. Dodavanjem znači kalcijeve lužine vidite promjenu i brzo se je sad izbistrila. Što ste vidjeli? Kakva je bila ova mineralna voda u početku? Bistra, a dodatkom ove vodene otopine vidjeli ste bijelo obojenje. Što je to bijelo obojenje? To je kalcijev karbonat. Ako se taj kalcijev karbonat znači dodaje, ova bistra voda se, vidite, brzo zamuti. Primjećujete da nastaje kao bijeli talog. To je zapravo zamućenje koje stvara jedan spoj koji nije topljiv u vodi, a to je kalcijev karbonat. E sad, kada dodamo ovdje šumeću tabletu, pretpostavljamo da se u šumećoj tableti nalazi ugljikov dioksid. Taj ugljikov dioksid se može dokazati još na jedan način. Ovo što palim, to se zove plamenik. Ovo je znači plamenik, tu se nalazi unutra ukapljeni plin. I taj ukapljeni plin mi služi da zagrijemo ovaj drveni štapić. Drveni štapić ću zagrijati na taj način da ću staviti, to je drveni štapić koji je vama poznat, koristi se znači od pravljenja ražnjića kad radite dakle roštilj. Ugasit ću ga i nakon nekog vremena ako ga uronimo on se ugasi. Što se tu događa? Još jedanput ćemo ponoviti, još jedanputa. Ovaj plin rekli smo da ne podržava gorenje. Opet ćemo ga zapaliti. Stavit ćemo ga dakle iznad šumeće tablete i nakon nekog vremena se znači ta šumeća tableta koja je oslobodila ugljikov dioksid ugasi. Što će se dogoditi sa ovom treščicom ako, na primjer, užarenu treščicu stavimo u mineralnu vodu? Što mislite, hoće li se taj plamen ugasiti? Otvorimo mineralnu vodu.
Evo ga, znači drvena treščica se ugasi zato što se unutra nalaze oni mjehurići plina koji ne podržavaju gorenje. Ti mjehurići su zapravo mjehurići ugljikovog dioksida kojeg izdišemo. Kad izdišemo ugljikov dioksid je vrlo važno da nismo blizu jedni drugima, jer u tim česticama, dakle ugljičnog dioksida, nalaze se različite tvari, pa među njima se mogu nalaziti i ovi virusi, jer se kapljičnim putem, kihanjem, kašljanjem zapravo prenose mnoge druge bolesti i zato je vrlo važno znači staviti ruku ili kihnuti znači u svoj lakat da se te čestice ne prenose ili u najboljem slučaju nositi ove zaštitne maske. Ovdje imamo jedan drugi fokus koji se odnosi na dokazivanje kisika. Ovdje sam pripremila vodenu otopinu kalijevog permanganata. U vodenoj otopina kalijevog permanganata stavi se u Petrijevu zdjelicu. Svako ovo posuđe koje koristimo ima i svoje ime. Tu se stavi upaljena svijeća. Svijeća se zapali i ova zapaljena svijeća se pokrije sa jednom posudom. Vi promatrate što će se dogoditi s ovom tekućinom i što će se dogoditi s plamenom svijeće. Izvoli. Svijeća se ugasila, Svijeća se ugasi, a tekućina se podigne, odnosno nivo tekućine u ovoj posudi se podigne, nema je više u ovoj Petrijevoj zdjelici, to je zbog toga što je zapravo nivo tekućine koji se podigne odgovara volumenu kisika koji se nalazi ispod ove posude. Kisik je zapravo plin koji je važan nama za disanje i drugim živim organizmima, ali je kisik plin koji podržava gorivo. Koliko ima kisika u toj posudi, dakle toliko dugo gori svijeća, jer je kisik potreban za gorenje svijeće. Taj kisik možemo proizvesti na jedan drugi način. Ova tekućina koja je ove boje potječe od vodene otopine kalijevog permanganata. Vi ste se s njom susreli možda kad ste imali vodene kozice. Ta tekućina služi kad vodene kozice kao prištići izbiju po tijelu, onda izazivaju svrbež i onda se ljudi obično češu. A ako se namoči vata u tu vodenu otopinu kalijevog permanganata, onda je taj svrbež manji, jer sa češanjem možete prenijeti različite uzročnike bolesti. Kakav je zrak? Ima određena svojstva. Ovdje sam stavila u ovu manju čašu, uzela sam od ovog papirnatog ručnika i izgužvala sam malu maramicu. Sad ću je staviti u manju čašu, okrenut ću. Što mislite, hoće li se ova papirnata maramica smočiti i obojati sa ovom ljubičastom bojom? Izvolite. ali ona se neće smočiti. A razlog zašto se neće smočiti? Polako moramo. Ostavili smo. Manja čaša stoji u većoj. Sad ću polako prstima izvaditi. Maramica je ostala, ili ovaj papirnati ručnik, ostala je bijele boje. Što se nalazi u ovom prostoru između maramice i ove tekućine, vodene otopine? Nalazi se zrak. Taj zrak zauzima prostor. Znači, kad smo stavili manju čašu sa maramicom, zrak zauzima prostor i ljubičasta tekućina, odnosno ovo je zapravo vodena otopina kalijevog permanganata, ne može ući dakle u manju čašu i na taj način ne može obojati ovu maramicu. Dakle, to su neka svojstva zraka. Sad možemo malo uzeti te tvari, ta tvar se zove kalijev permanganat. Ovdje vidite da je to originalna posudica u kojoj se drže kemikalije. Kemikalije koje se drže u posudici, one imaju svoje takozvane piktograme ili znakove opasnosti. Vrlo je važno da svaki čovjek zna te znakove opasnosti.
Ovo je prvi znak opasnosti gdje vidite drvo da je osušeno, da nema lišće. To je znak opasnosti koji nam govori da je opasna ova tvar za okoliš. Drugi znak je znak oksidirajući, znači imate gore na slici plamen i ispod imate jedan kružić kao slovo O, što govori da ova tvar vrlo brzo oksidira. Sad ćemo vidjeti što se događa. Ako neka tvar oksidira, to znači da sadrži puno kisika. Na primjer, vi svakodnevno možete vidjeti kod kuće oksidaciju. Kad, na primjer, odrežete jabuku, prerežete po pola. I ako tu jabuku ostavite neko vrijeme da vam stoji, jabuka će potamniti. Jel taj fokus znadete, toga se sjećate? Jel netko to zna da jabuka potamni ako dugo stoji, onda vam baš nije vam drago da ju baš jedete, radije volite svježu jabuku. Ja ću ovaj kalijev permanganat staviti u epruvetu, zatim ću tu epruvetu zagrijavati. Ovo je standardna, dakle, epruveta. U toj epruveti se nalazi kalijev permanganat. Kad zagrijavamo epruvetu, uvijek ju moramo ovako okrenuti otvorom na onu stranu gdje nema nikoga. Lagano provlačimo kroz plamen. Laganim provlačenjem kroz plamen vidjet ćemo što se znači događa. S obzirom da je ovo spoj koji sadrži puno kisika, čuje se kucketanje. To znači da se ta tvar razgrađuje. Morate biti tiho, vani nam je malo buka. Ugasila sam drveni štapić. Mora biti užaren. Što primjećujete? Ovaj užareni štapić, užareni je znači da je plamen ugašen, a kad ga stavimo u epruvetu, onda se taj užareni drveni štapić rasplamsa. I zapalio se čak. To znači da se ovdje oslobađa kisik. Dakle, to je opet plin kojega mi ne vidimo, a nalazi se u sastavu zraka. Znači, užareni drveni štapić nam je dokazao da smo mi zagrijavanjem ove tvari, kalijevog permanganata, proizveli kisik. Proizvodnjom, znači, kisika se spašavaju brojni ljudski životi, pa vam je poznato da mnoge osobe koje otiđu u bolnicu sad u ovom periodu bolesti, pandemije, da zapravo dobivaju kisik. Poznato vam je da kola hitne pomoći uvijek moraju imati bocu sa kisikom, da bolnice moraju biti opremljene s bocom za kisikom. Ako se neko bavi autolimarskim radovima, također mu pomaže kisik, recimo za autogeno zavarivanje, na primjer kod lima. Kisik je znači neophodan za život. Bez kisika nema života i svaka osoba treba disati punim plućima, zato moramo ići puno u šumu da bi tamo mogli proizvesti kisik. A ko proizvodi kisik u šumi? Ko stvara kisik na prirodni način? Biljke stvaraju kisik jednim procesom koji ćete vi kasnije upoznati, zove se proces fotosinteze. Nešto što još u svakodnevnom životu susrećemo, to su šećer i to je nešto bez čega ne možemo zamisliti život. Ja ću ovo sad napraviti, pa nek to stoji do kraja sata, pa ćete vidjeti što se događa. Nadam se da vam je svima ova vrećica poznata. Što se nalazi u toj vrećici? Kvasac. Čemu služi taj kvasac? Kad se koristi? Izvoli. Za rađenje kruha. Za izradu. Tako je, da se kruh digne. Ovdje ćemo staviti kvasac, ovo je suhi kvasac, može se staviti svježi kvasac, zatim ćemo staviti malo šećera, dodat ćemo malo vode i izmiješat ćemo taj kvasac, šećer i vodu. Stajanjem kvasca, šećera i vode razvija se plin. Inače, naše bake kad tako stave kvasac, da se diže, onda moraju držati zatvorene prozore. Mora biti određena temperatura koja je potrebna da bi se iz toga kvasca djelovali enzimi
koji stvaraju onaj plin kojeg smo mi dobili iz šumeće tablete, koji se nalazi u mineralnoj vodi, koji smo dobili reakcijom sode, bikarbone i octa i sad se pusti neko vrijeme da to odradi. Sad ću vas još malo 5 minuta zadržati da vam pokažem još neke pokuse gdje imamo kako služi kao indikator neke tvari. Ja sam ovdje pripremila crveni kupus. Taj crveni kupus se nalazi u sastavu ovog kupusa koje koristimo za salatu. Ja ću staviti u svaku posudu crveni kupus i taj crveni kupus nam služi kao indikator. Pa imamo, ovdje ćemo dodati u taj indikator jednu tvar kojeg smo koristili u ovom prethodnom pokusu, to je soda bikarbona. Sodu bikarbonu, ocat, to ćemo koristiti iz ovoga prethodnog pokusa. U izradi i pripremi tih tvari vidjet ćete što se događa s otopinom. Ajmo pogledati. U svakoj ovoj čaši, ovdje ću vam staviti, nalazi se dakle kupus kojeg sam dobila tako da sam uzela crveni kupus i da sam ga pripremila u ovoj otopini. On ima specifičnu dakle boju. U prvu ću staviti ocat. U drugu ću staviti sodu bikarbonu. Sodu bikarbonu, pa ćemo malo promiješati, pa vidite promjenu boje. A u treću ću staviti ovaj šarče koji vam je poznat za pranje suđa, pa vidite različitu promjenu boje i te promjene boje se zapravo razlikuju od ovog prirodnog crvenog kupusa kojega koristimo znači za pripremu salata i koristimo u kulinarstvu. Dakle, izreže se crveni kupus, malo se stavi u vodu i dobiju se znači ovakva sok crvenog kupusa, odnosno boje. Sad vas molim još tamo da vam pokažem nekoliko pokusa koje sam pripremila. Oni su znači vrlo brzi. Ovdje imamo jedan pripremljeni možete doći bliže i možete stati ovdje, ali stanite tako da onaj tko je niži bude ispred, tako da svi vidite. Ovdje imam upaljač. Kad upaljačem ovako radim, onda iz toga upaljača izlazi znači plin. Taj plin koji izlazi stvara ove mjehuriće koji se znači stvaraju. Oni se onda zapale. I vidite kako su zapravo plinovi opasni i kako izazivaju plamen. Zato s njima treba oprezno znači rukovati i treba o njima puno znati. Pokazat ću vam jedan još pokus koji se zove korenje magnezija. Korenje magnezija je jedna vrlo burna reakcija. Za tu reakciju su mi potrebne ove zaštitne naočale. I sad zapalimo taj magnezij. Korenjem magnezija razvija se zapravo jedna intenzivna svjetlost. Samo malo dok ovo stavim. Ovdje u posudi taj magnezij gori intenzivnom svjetlosti. Ta intenzivna svjetlost nam pokazuje da je vrlo burna reakcija magnezija. Magnezij vam je poznat kao tvar koja se koristi, na primjer, ako imate upalu mišića ili nešto slično. I još prije nego odete, jedan kratki pokus. Ovdje imam jedan metal. Taj metal se zove natrij.
Natrij je vrlo reaktivni metal, sad ću vas zamoliti da se svi malo maknete. I taj natrij zapravo pokazuje da je mekan, srebreno-sive boje, vrlo je mekan i može se rezati nožem, pa ću vas zamoliti da se malo maknete svi i učiteljica. Uzet ćemo komadić toga metala. Ne mora taj metal biti veliki i ne smije, sve se koristi male količine. Stavi se u vodu i onda vidimo, samo se odmaknite, da s vodom vrlo burno reagira, kao da trči po vodi i da nakon nekoga vremena se zapali i može dovesti do eksplozije. Ta tvar koja nastaje je vrlo eksplozivna i ta eksplozivna tvar može izazvati velike posljedice. Zato uvijek taj natrij moramo vratiti u posudu u kojoj se čuva, to je posuda sa petrolejom. Mora se ovdje čuvati sa pijeskom da ne dođe do požara. Isto tako ta tvar koja je nastala unutar ove Erlenmeyerove tikvice, ako joj dodamo malo jednog indikatora koji se zove fenoftalein, vidite da promijeni boju i da nastaje jedna lijepa crveno-ljubičasto obojenje. S ovim se ne smijete igrati kod kuće, to je samo stručni osobe koje znaju puno o svojstvima ove tvari. I za kraj sam vam tu samo jedan mikroskop pokazala koji tamo vidite na slajdu, bez kojega nema znanosti i proučavanja. Hvala vam lijepa što ste mi došli. Bilo mi je lijepo s vama surađivati. 1 sat je malo za sve ovo što sam ja vama pripremila i da malo vodimo diskusiju. Drugi put kad dođete, onda ću malo uključiti vas da vi radite praktične radove. Lijepi pozdrav, dođite ovdje. Napišite mi nešto za kraj.